Iako bez nekoliko vozača, autoklub Dubrovnik Racing ponovno je osvojio najviše bodova, te je i dalje vodeći na listi brdskog prvenstva. Iz kluba iznimno zadovoljni. Da, pet prvih mjesta, evo, ja se osobno nisam nadao, nije imao Maro, nije bio Pulić, nije par vozača ovih nekih stvarno što nam dovode rezultate. Znači, pet prvih mjesta, dva druga, jedna treće. Mislim da bolje nismo mogli očekivati od toga. Franić je dodao kako je on spreman uvijek 100%, te kako mu je auto i ovaj put odradio utrke bez greške. Ne propušta ništa, znači maksimalno spreman, odvožena svaka vožnja, sam spuštao vremena, čak sam zadnjim, evo da budem iskren, malo i pustio, što to od mene nije očekivati. Dubrovnik Racingu je ovo treći put da je na najvišoj stepenici pobjedničkog postolja ukupno. Sad smo još napravili malu razliku, samo moramo to zadržati, čak ne moramo biti prvi. Da smo među prvom trojicom i to je nama dovoljno za kraj sezone. Iduća brdska utrka vozit će se za 2 tjedna u Sloveniji.